Na blagdan materinstva Blažene Djevice Marije svečano je bilo u istoimenoj župi na Splitskim brdima. Materinstvo Blažene Djevice Marije doživljavamo kao jedan paralelizam sa prvim stranicama Svetog pisma s početkom kad ispod jednog stabla stoje, stoji jedna djevica i jedan mladić, Adam i Eva. Svijet će past zbog jednog zalogaja zbog neposlušnosti Bogu i zbog jednog ljudskog nepovjerenja da je Bog taj koji nam želi najveće i samo dobro. Paralela s time je Kalvarija gdje opet imamo jedno stablo i plod koji će nas spasiti, a ispod stabla je djevica majka i također jedan mladić. Evo, to je nešto što mi u istinu doživljavamo i vjerujem svaki vjernik doživljava ne samo Mariju u ovom čudesnom planu Božjega spasenja, nego također, također i, i Božji promisao jednu sigurnost da Bog ima plan za svakoga od nas i sa svime. Svetu misu predslavio je kardinal Vinko Puljić. Govoreći općenito o materinstvu, kardinal je istaknuo kako se tomu treba vratiti dostojanstvo. I upravo to želim kroz slavlje materinstva Blažne djevice Marije nekako uprisutniti dostojanstvo majčinstva u društvo koje se srozalo. Rekao bi jedan duhovni pisac, prvo dostojanstvo žene. Kaže da društvo raste ili pada dostojanstvom žene. Ako na neki način vratimo dostojanstvo žene, vratit ćemo i dostojanstvo majke, a onda ćemo vratiti i dostojanstvo obitelji. Nije u obitelji slučajno nastala poslovica da majka nosi tri kuta, tri ugla kuće, jer ona zapravo sve skupa obuhvaća. Snaga i sigurnost je muž, ali duša obitelji je majka. Ova župa vjeru živi punim plućima, Onima koji su gotovo cijeli život na Spletskim brdima, materinstvo Blažene Djevice Marije puno znači. Božja riječ sašla je u utrobu Blažene Djevice Marije da bi nama donijela spasenje. To je otajstvo ljubavi. E, naše je posebno mjesto pod njezinim srcem zato što ona je rodila Božju riječ sina da bi nama donijela spasenje i otkupljenje. E, to je za nas na Brdima jedna posebna. Posebno veličanstveno e, slavlje Blagdan, e, pogotovo u ovom mjesecu kad, je, kad slavimo nju kao kraljicu Krunice. Volim reći ujedno da je ovaj naš župni blagdan materinstvo Blažene Djevice Marije ujedno i blagdan duhovne oporuke našega gospodina. Kada skriža u trenutku fizičke iscrpljenosti, majci uplakanoj, majci probodenoga srca s riječima evo ti sina nas predaje gospi u majčin topli zagrljaj. A istovremeno apostolu Ivanu evo ti majke daje nam put za vječnost. Tako da je ona ta upravo koja nas župljane okuplja svakodnevno oko gospodinovog stola. Zanimljivost je da je na ovaj blagdan 1946. godine kardinalu Stepincu pročitana presuda ono što je za nas kao naciju važno i bitno, jedna tužna obljetnica, dakle na današnji dan na materinstvo Blažne djevice Marije 46. je osuđen kardinal Stepinac na 16 godina robije. Tako nam je posebno drago da je danas u našoj sredini još jedan a, Hrvat nositelj kardinalskog rimiza koji sve ono što je zapravo kardinal Stepinac živio, svjedočio za što je umro, je nakon njegovih nasljednika Šepera, Kuharića, Bozanića, evo i sigurno na poseban način, ako iko onda on kardinal Puljić živio i svjedoči. Župa na Brdima broji oko 7000 duša. Aktivan je rad s mladima, postoji nekoliko pjevačkih zborova, a župa je dala čak petoricu svećenika i jednu klauzurnu redovnicu.